Hvala Isusi Marija. Evo sve vas od srca pozdravljam i moja sestra Pija i ja smo zaista sretne što smo večeras s vama, iako imamo tremu. Nadam se da se nećemo pogubiti ovdje dok vam budemo govorili i da vam nećemo biti dosadne. Evo, Matija je rekao moje ime, ja sam sestra Jelena Jovanović, dolazim rodom od Tuzle, to je manje bitno, ali evo da znate ko pre vam stoji, i služavka sam malog Isusa, evo, Božjom milošću, Božjom voljom, Božjom ljubavlju. I evo, imam čast, imam radost i da vam predstavim svog utemeljitelja i graditelja ove kuće, što je već najavio veličasni Davor. Ukoliko vam budem dosadna, molim vas oprostite mi, slobodno me zaustavite, ali evo, neke stvari jesu povijesne činjenice i to se mora iznijeti, pa to možda malo ovako dosadno, pogotovo nakon što ste danas imali puno povijesti. Pa evo, da ne duljim, dakle, ja ću vam predstaviti lik i neka djela sluge Božjega Josipa Štadlera. Malo prije sam rekla sestri, on je doista, nije što je moj utemeljitelj, on je doista jedan ogromni ocean i njega je jako teško staviti i ukrotiti u par stranica ili čak u jednu knjigu, jer je doista dubok, doista je na svakom području on nešto morao, ja sam rekla i šale, na svakom području je morao zabiti svoj nos, ono, pod navodnike, jer je uvijek imao nešto reći, uvijek imao nešto donijeti, uvijek je htio u svakom području posvjedočiti Isusa i ono u što je on vjerovao. Pa evo, Matija je već na početku rekao, a ja to duboko vjerujem, da svako vrijeme od postanka svijeta ima svoje i svece i grešnike, ima ratove, ima bolesti, ima uspjehe i postignuća, ali dobri Bog kad je stvorio ovaj svijet i otkupio ga krvlju svoga sina, nikad ga nije ostavio. I u svakom tom vremenu daje, kao što je u određenom povijesnom vremenu dao svoga sina, tako i do dan danas šalje ljude koji će posvjedočiti tu njegovu ljubav prema čovjeku. I za nas, evo, sestre služavke malog Isusa posebno, pa i za našu nadbiskupiju, Štadler je jedan od tih ljudi, jedan od tih svjetionika, kao što nam je Matija već rekao. Dakle, Štadler je sluga Božji, čovjek svog vremena koji je kao svećenik, biskup i apostol navještao Krista. On je bio učitelj, bio je graditelj, bio je odgojitelj, bio je otac sirotinje, bio je otac svojih sestara, svojih svećenika, utemeljitelj je, kao što sam rekla, redovničke zajednice, bio je čak i političar, bavio se ekumenizmom, odnosno zalagao se za ekumenizam. Bio je i ostao nama danas uzor u svim krepostima, uzor u vršenju dijela milosrđa. Bio je vizionar, primjer za nasljedovanje na našem putu svetosti. Mislim da možemo na drugi slajd. Hvala. Dakle, Štadler je rođen i kršten 24. siječnja 1843. godine u Slavonskom Brodu. Kao peto od osmero djece u siromašnoj, ali pobožnoj obitelji Đure i Marije rođene Balošić. Brigu oko materijalnog uzdržavanja te mnogobrojne obitelji vodila je majka Marija zbog Đurinog osjetljivog zdravlja, a on se posvetio moralnom i duhovnom odgoju svoje djece. Netko je zapisao da je svoju djecu brižno odgajao, nastojeći ih zadahnuti istim duhom kojim je i on sam disao i kojim se svuda i vazda odlikovao, a Josip je bio slika i prilika svoga oca. U školu je krenuo 1849. godine i učio je jako dobro, ali i zbog uzorna ponašanja prozvaše ga Brođani zlatni dječak. Međutim, u 10. godini života ostao je siroče. U samo 8 mjeseci ostao je bez majke, koja je umrla 53. godine, dvogodišnjeg brata Mije, koji je umro nedavno iza toga, iza majke. Najstarije sestre Rozalije, koja je umrla godinu ran iza toga, i voljenog oca Đure, koji je umro 1854. Na koncu je ostao i bez kuće i bez braće i sestara, jer su se prema tadašnjem običaju sirota djeca dijelila među građane dobrog srca. Josipa je htio uzeti brijač Stjepan Matić, ali kako njega nije bilo kod kuće, uzeo mu je brata Đuru. Josip je toga dana bio u župnoj crkvi, išao je na klanjanje. A kad se vratio, kući našao je zaključanu i praznu.
Jedna je sestra zapisala da budući otac siromaha i beskućnika morao je već u najranijoj dobi osjetiti što znači biti siromah i ostavljen i bez igdje ičega. Malog Josipa su najprije prihvatili Matija i Julija Oršić, a potom ga dadoše brodskom gradonačelniku Maksimilijanu s namjerom da ga on uputi u neki zanat. Međutim, kako Josip bio intelektualno nadareno dijete, odlučiše ga poslati u požeški orfanatrofi u gimnaziju, osiguravši mu besplatno mjesto. Tamo je stigao krajem rujna 1855. godine i za 4 godine završio nižu gimnaziju. A školske 1858. i 59. prelazi u Zagreb u višu gimnaziju. Opet kao besplatni pitomac primljen je u nadbiskupijsko sirotište Svetog Martina u Vlaškoj ulici, ali sada kao svećenički kandidat. Vrlo brzo su ga odgojitelji i profesori preporučili kardinalu Hauliku za daljnje školovanje u Rimu, te već 1862. godine odlazi u Germanikum i započinje studij na Gregorijani. U srpnju 1865. postiže doktorat iz filozofije, 69. doktorat iz teologije, a godinu dana prije polaganja ispita iz teologije zaređen je za svećenika. Prvu svetu misu služio je u kripti Svetog Petra u Vatikanskoj bazilici 7. lipnja 1868. godine na blagdan Presvetog Trojstva. I kao takav mlad 26-godišnji svećenik vraća se u svoju rodnu nadbiskupiju u Zagreb. 1869. godine radi kao doktor filozofije i teologije na Sveučilištu u Zagrebu. Kroz 12 godina života i raznovrsnog djelovanja u Zagrebačkoj nadbiskupiji bio je usredotočen na njezine crkvene strukture, ustanove, na pastoralnu djelatnost, na puk, te mjesnu i opću crkvu. U razdoblju od 1869. do 1874. postupno mu se povjeravaju odgovorne službe u Zagrebačkoj bogosloviji. Najprije imenovan prefektom jednog tečaja i ceremonijarom bogoslovije, čija je zadaća bila da pouči kandidate za ređenje kako se slavi sveta misa i kako se moli časoslov. 3 godine kasnije postao je profesor u gimnaziji gdje predaje religiju i filozofiju, logiku i psihologiju. Te je bio profesor teologije na nadbiskupijskom liceju na kojem predaje pedagogiju, didaktiku i katehetiku. Kasnije se Stadler spominje samo kao profes fundamentalne dogmatske teologije i metafizike, te kao drugi zapisničar ženidbenog suda. Rekla sam vam, svugdje ga je bilo. Od 1874. pa do 1881. Stadler doživljava svoj puni razvoj na Bogoslovskom fakultetu u Zagrebu kao profesor. Imenovan je nosiocem katrede i 2 puta je biran za dekana Bogoslovskog fakulteta. Samo što ovaj drugi mandat nije mogao ni prihvatiti ni izvršiti zato što je imenovan nadbiskupom Vrbosanskim. Još 2 značajke koje su obilježile Stadlerovo djelovanje u Zagrebačkoj nadbiskupiji bila su najprije njegova izdavačka djelatnost i iznimna brižljivost oko podizanja dječačkog sjemeništa u Zagrebu. Stadler u Zagrebu pokreće jednomjesečni katolički list Glasnik Svetog Josipa koji je bio upućen siromašnom pučanstvu, a tematizirao je religiozna i moralna pitanja. Njegova zauzetost i brižljivost oko prikupljanja novčanih sredstava za gradnju dječačkog sjemeništa s gimnazijom u Zagrebu naišla je na dobar odjek u narodu, a posebno kod svećenika. Također se zauzimao za slanje studenata na studij, osobito u Rim gdje je i sam studirao, jer je bio svjestan važnosti temeljitog teološkog obrazovanja i duhovnog oblikovanja mladog svećenika. Za njega je Isusovačka duhovnost i teološka formacija bile najbolje i najučinkovitije. Može 3. slajd. Hvala. Nakon 4 stoljeća turske vladavine u Bosni, o čemu ste danas, vjerujem, slušali,
Odlukom Berlinskog kongresa 1878. godine političku upravu u Bosni i Hercegovini preuzima Austro-Ugarska monarhija, koja će pokrenuti proces sređivanja vjerskih prilika na ovim prostorima. Papa Leon XIII. Je apostolskim pismom ex hac Augusta od 5. srpnja 1881. godine odlučio da se na veću slavu svemogućeg Boga, na uzvišenje i poraz katoličke vjere u tim narodima, u pokrajinama Bosni i Hercegovini ustanovi i bude hijerarhija biskupa ordinarija, prema propisima kanonskih zakona. Sarajevo je tada proglašeno vrhbosanskim nadbiskupijskim i metropolijskim sjedištem, te glavom triju pokrajinskih biskupija, Mostarsko-Duvanjske, Banja Lučke i već ustanovljene Trebinsko-Mrkanske biskupije, kojom je sve od 1891. godine upravljao Mostarsko-Duvanjski biskup kao apostolski administrator. Nakon kanonskog ustanovljenja redovite hijerarhije i vrhbosanske nadbiskupije te kanonskog procesa imenovanja prvog sarajevskog nadbiskupa, na konzistoriju u Rimu 18. studenog 1881. godine objavljeno je i svečano imenovanje doktora Josipa Štadlera vrhbosanskim nadbiskupom. Za biskupa je bio posvećen 20. studenog 1881. godine u Bazilici Svetog Klementa u Rimu. Bilo je naravno i drugih kandidata, ali evo, Božja providnost i Božja volja je bila da izbor padne baš na Štadlera. Štadler u Bosnu je već dolazio prije sa prijateljom, ocem Hepergerom, u pratnji sestara Milosrdnica, koje su tada već djelovale u Bosni, i imao je već nekog uvida u stanje i prilike, pa i neprilike ovog naroda. Ali kao nadbiskup Štadler dolazi tek 1882. svečano ulazi u Sarajevo. Put do Sarajeva je bio veličanstven, svečan, ispunjen oduševljenjem puka i tadašnjeg svećenstva Franjevaca. Jednom će Štadler reći kako ga je taj njegov ulazak u Sarajevo podsjetio na Isusov ulazak u Jeruzalem, iza kojeg je morao poći na Kalvariju. Doista nije mnogo ni pogriješio. Kroz 37 godina kao nadbiskup, Štadler je bio materijalni i duhovni graditelj i obnovitelj Bosne. U razdoblju od 17 godina na području Vrhbosanske nadbiskupije podigao je važne građevine za crkvu u tadašnjem vremenu. Podigao je sjemenište u kojem mi sada sjedimo, u kojem vi spavate, jedete, u kojem jesmo, 1882. godine. Zatim katedralu u Sarajevu, 89. Bogosloviju i crkvu Čirila i Metoda u Sarajevu, te Kaptol i nadbiskupijski dvor 1895. godine. Vrati. Eta, hvala. Po župama su građene nove crkve, jer su Turci mnoge opustošili, srušili ili pretvorili u džamije. Već prve godine svog biskupovanja dao je sagraditi još jednu važnu građevinu, a to je bila daščara. I u njoj je svaki dan sa svojim kanonicima dijelio ručak brojnim siromasima, a zimi je dao naložiti peć da se imaju gdje i ogrijati. Kad Štadler ništa nije imao dati siromahu koji je od njega tražio pomoć, a to se često događalo, posebno iza prvog u mjesecu, onda je išao kod tajnika i pozajmljivao od njega koju krunu pa davao potrebniku. Još ćemo čuti o njegovim djelima ljubavi, da ovdje sad ne idemo nadugo i naširoko, ali važno je naglasiti da je Štadler doista svakodnevno, svjesno živio onu Isusovu, što god učiniste jednome od moje najmanje braće, meni ste učinili. Kasnije će Štadler iz te ljubavi prema siromasima i potrebnicima sagraditi dva zavoda, Betlehem 1898. i Egipat 1899. godine za sirotu djecu i napuštene starice, čiju će brigu kasnije preuzeti sestre služavke malog Isusa, koje su i danas Štadlerovo živo djelo ljubavi. Sva navedena, pa i ona nenavedena graditeljska djela za Štadlera su bile samo kao sače koje treba ispuniti slatkim hranjivim medom,
Stoga je on još više snage ulagao i u duhovnu izgradnju povjerene mu nadbiskupije i njezinih duša, a posebno u svećenike. Posebnu je brigu vodio oko duhovne izgradnje svojih svećenika i klera, jer, kao što je sam rekao, o duhovnoj visini samih svećenika i njihovom pastoralnom elanu ovisi i duhovni napredak puka. Odgoj i obrazovanje sjemeništaraca i bogoslova povjerio je ocima Isusovcima, koji su i njega odgojili. A i sam je neumorno radio kako bi svoje svećenike i narod poučio i odgajao o duhu katoličke vjere i kulture. U tu je svrhu napravio i ostavio nam bogat književni opus u koji spadaju duhovni spisi, njih 13, pastirski spisi i poslanice, oko 94, znanstveni spisi, prijevodi teoloških i filozofskih dijela. Pokrenuo je glasnik, uz onaj glasnik Svetog Josipa dok je bio profesor u Zagrebu, pokrenuo je i glasnik Presvetog srca Isusova, razvio pobožnost Presvetom srcu Isusovu, dao je prevesti i komentirao je sam sva 4 evanđelja i dijela apostolska, a sa doktorom Brestjenskim pokrenuo je časopis Balkan u svrhu jedinstva istočne i zapadne crkve. Izdao je dijelo Propovjedi o nauku kršćanskom od Franjevca Jeronima Filipovića i preveo je roman Ben Hur. Posebno je nastojao svećenicima usaditi pravi crkveni duh i voditi brigu oko njihove svećeničke i teološke naobrazbe. U tu je svrhu uveo jurisdikcijski ispit kojeg su njegovi svećenici morali polagati svakih nekoliko godina. Zatim je uveo svećeničke dekanijske korone na kojima su se obrađivale teološke teme. Brinuo je da svaki župski ured ima malu teološku biblioteku. Propisao je godišnje duhovne vježbe, izdavao priručnike kojima je želio pomoći svećenicima u napredovanju kod propovjedanja. Potom je izdavao rituale i obrednike. A kako bi osigurao lijep društveni život svojih svećenika, sagradio im je i katehetski dom u Sarajevu. Štadler je brinuo i oko duhovne i vjerske naobrazbe svog puka, te u tu svrhu je pisao poslanice, neumorno propovjedao, uvijek su njegove propovjedi bile korisne i poučne, pokrenuo je spomenuti glasnik srce Isusovo i Vrhbosnu, koja je bila posvećena vjerskoj obnovi i duhovnoj izgradi vjernika. Priredio je i štampao nabožne knjige za odrasle, za mladež, za djecu i prvopričesnike. Kako je Štadler bio vizionar i čovjek modernih pogleda, davao je uvijek poticaje o osnivanju raznih bratovština koje će s vremenom prerasti u prave katoličke akcije. Odmah po dolasku u Bosnu doveo redovničku zajednicu Kćeri Božje ljubavi, gdje nam je sestra Enegore, Kćeri Božje ljubavi, koje su po raznim mjestima u Bosni otvorile škole i preuzele internate za katoličku mladež. Osim njih, da u Bosni su bile, već sam rekla, sestre Milosrdnice, a kasnije će doći i sestre Klanjateljice Krvi Kristove. Može, slajd 10. Štadler je bio, kao što sam rekla, otac sirotinje i utemeljitelj naše družbe, sestara služavki malog Isusa. Njegovo je srce doista bilo oblikovano Isusovom opomenom o odnosu prema malenima. Providnost je već u ranom djetinjstvu uzela na odgoj budućeg apostola siromaha. Dala mu je da sam kao siroče osjeti tjesnoću tuđeg doma i okusi gorčinu tuđeg kruha. Jednom je i sam Štadler rekao da nevolja uči ljude što nikad ne bi znali. Ko nikad nije trpio, ništa i ne zna. Ne pozna ljudi, a ne pozna ni samog sebe. Spomenuli smo Štadlerovu daščaru i njegovo neustručavanje oko pozajmljivanja novca za potrebe siromaha. Njegov tajnik Marko Tvrtković svjedoči kako je Štadler znao iz šetnje dovesti sa sobom nekog siromaha svojoj kući, a kad ne bi imao novca za dati, onda je davao cipele, košulju, čarape i sve što bi nekom trebao, a on je možda imao.
naše sestre koje su radile u nadbiskupskom dvoru, brinule se dakle za nadbiskupa, su čak morale zaključavati ormar sa njegovom garderobom kako ne bi sve porazdijelio. Kad su ga upozoravali da među takozvanim siromasima ima puno prevaranata, on bi odgovorio: radije da se ja prevarim na desetorici krivih, nego da odbijem jednog pravog siromaha. To su dakako znali i sarajevski siromasi, pa su prozvali Štadlera ocem i majkom sirotinje. Štadler je tražio načine da djecu i siromašne napuštene starice koje je svakodnevno viđao po Sarajevu zbrine i osigura im topli dom. Njegov tajnik Marko opisuje jedan takav događaj. Bilo je jedno popodne godine 1889. u rujnu. Na šetni sa ocem Celnišćakom, kad susretne iznemognu staricu pod teškim teretom, godinama zgrbljenu i od svih ostavljenu, Štadler je žalosno uzdahnuo: ah, da ima gotovine, kupio bih odmah kuću kamo bi ovakve bjednice smjestio i osnovao bih zavod za siromašnu vanjsku žensku djecu. Kao i u svemu, tražio je Božju pomoć i providnost, ali nije se ustezao prositi ni materijalnu pomoć dobročinitelja. Već u siječnju 1890. godine Štadler na dug kupuje kuću za bogce, kako je sam nazvao, i o tome piše nadbiskupu Strossmayeru. Citiram: Kad sam se gospodinu Bogu molio, neka mi bude u pomoći, kako bih već mjeseca listopada otvorio malu ubožnicu za one bogce koji ni jesti nemaju, te nisam imao ni prebite pare, onda mi je vaša preuzvišenost pala na pamet, ne jedan put, nego često. Mišljah u sebi, pisat ću, ta molice uvijek smije, a preuzvišeni gospodin Strossmayer je plemenita srca, pa ga neće zatvoriti siročadi, koja ga je smjela nazvati svojim. Preuzvišeni gospodine, ja vas uvjeravam da sam jedino oslonjen na pouzdanje u Boga i majku našu Mariju kupio kuću na dug za bogce. Mnoge grofice mi obećaše da će u kuću dati sve što je potrebno. A sada mi je za uzdržavanje zavoda upravo nužno pokrajnje zemljište kupiti, jer mi je od potrebe krave držati, da mogu toliku čeljad hraniti. A zato se hoće jedno 1500 do 2000 forinti. Ja ne kažem dajte mi toliko, nego sam samo svoju nevolju otkrio vašoj preuzvišenosti, koja se očinski zauzima za sve što je... koja se očinski zauzima za sve što može unaprijediti blagostanje katoličke crkve u Bosni. Kanim istina u zavod uzimati samo katolike, ali svaki dan u podne davat ću hrane bogcima svim, bez razlike vjere, a to će bez dvojbe na svakoga blagoslovno djelovati. Hvala što ste nas nasmijeli na njegovu dosjetljivost. Da. Da bi riješio pitanje kupovine zemljišta za svoje bogce, Štadler se obraća i svetoj Ani za pomoć, baki Isusovoj. Tajnik njegov zapisuje da su dva svećenika molila devetnicu uoči blagdana svete Ane kako bi Štadler dobio zajam iz Brna u Moravskoj za kupnju ubožnice. I doista na blagdan svete Ane u nadbiskupijski dvor stiže brzojav da je traženi iznos odobren. Odmah je kupio kuću u Mjedenici ulici u Sarajevu na blagdan svetog Rafaela 24. listopada 1890. godine. I tada je svečano otvorio nadbiskupijsku ubožnicu za siromašne žene i starce. Štadleru nije bilo lako naći ni osobe koje će darovati svoje znanje, svoje vrijeme i same sebe, kako bi sirote žene i starice i djeca u ubožnici mogli dostojanstvenije živjeti. Najprije je ponudio sestrama milosrdnicama da preuzmu brigu u njegovoj, za siromahe u njegovoj ubožnici, ali one to nisu mogle prihvatiti jer su bile zauzete odgojem djece i mladeži. Potom je pitao sestre kćeri Božje ljubavi,
ali ni one mu ne mogoše pomoći. Nakon što se ponadao da će male sestre siromaha iz Francuske doći u Bosnu i nastaviti dijelo ljubavi prema siromasima, one mu također rekoše da se ne mogu preseliti u Bosnu zbog drugačijih prilika. Ni nakon toga Stadler nije odustajao. Na preporuku Antuna Jeglića, vrbosanskog kanonika, pozvao je Elizabetu Golec i Francisku Vrglec iz Trnovlja u Sloveniji, koje su bile spremne doći i žrtvovati se za jadne i nezbrinute siromahe. Te će dvije djevojke kasnije biti prve služavke malog Isusa. Ubrzo im se pridružilo pet djevojaka iz zavoda gospođe Ivanke Sorman iz Trsta, koja će Stadleru pomoći u daljnjem širenju i uzdržavanju ubožnica za djecu i starice. Stadler je djevojke i svoje siromahe posjećivao skoro svakodnevno, a nedjeljom popodne bi se obvezno očinski s njima porazgovarao i zanimao za njihov rad. Nije Stadler imao namjeru osnovati novu redovničku zajednicu. To je zapravo bila želja mladih djevojaka koje su se posvetile siromasima. One su svakodnevno kušale ljubav prema Bogu, brinući se za povjerene im duše i tijela nemoćnih i nejakih. A kasnije i sam nadbiskup vidio da će osnivanjem nove redovničke zajednice za svoje bogce najbolje tako osigurati dvoriteljice i odgojiteljice. Imenovao je kanonika Jeglića za duhovnog upravitelja ubožnice, koji je pritom uvodio djevojke u redovnički život. I na Božić 1893. godine sedam djevojaka iz ubožnice u Mjedenici ulici polažu prve redovničke zavjete i postaju prve sestre služavke malog Isusa. Ime kongregaciji daje sam nadbiskup sa svrhom da se sestre zauzimaju za sve ono što je u svijetu najzapuštenije. Najprije za izloženu djecu, za djecu bez oca i majke, za starice i starce koji nemaju nikoga, za bolesne, zapuštene i da u njima gledaju malog Isusa koji od prvih dana svog boravka na zemlji velike nevolje trpio. Stadler se brinuo za duhovno i materijalno uzdržavanje družbe, zbog čega najčešće na dug kupuje zemljišta i gradi samostane, tiska molitvenike za sestre, priručnike, imenuje duhovne upravitelje družbe koji vode brigu o duhovnom životu sestara, a i sam je svakodnevni gost kod djece, starica i sestara, uči ih, razveseljuje, tješi i hrabri. Za Stadlera svakako možemo reći da je uzor. Pisac poslanice Hebrejima daje jedan vrlo koristan i važan savjet. Tada Hebrejima, a nama danas. Spominjite se svojih glavara koji su vam navješćivali riječ Božju. Promatrajući kraj njihova života, nasljedujte njihovu vjeru. Ovo je dakako i jedan od razloga zašto crkva proglašava pojedine osobe blaženima i svetima, radi nasljedovanja vjere. Božji službenici, bili laici ili posvećene osobe koje nam crkva stavlja kao primjere i uzore za nasljedovanje, ne samo da nam primjerom pomažu na putu našeg hoda prema svetosti, nego za nas i mole. Kao što sam rekla na početku, Stadler je za svoga života gurao nos u sve, u tolika područja i slojeve društva, da ne bi bio dovoljan tjedan dana govora o njemu, kamoli ovaj predviđeni sat vremena. U nastavku ću navesti samo neke situacije iz različitih područja njegova života i djelovanja u kojima se očitovala njegova vjera, pouzdanje u Boga, njegova vjernost Rimu i Svetom Ocu, njegov hrvatski nacionalni identitet, stožerne kreposti i druge kvalitete koje ga čine velikim. Stadler je bio čovjek vjere, nade i ljubavi. U prvoj poslanici Korinćanima čitamo da vjerom čovjek svega sebe slobodno Bogu daruje i predaje. Stadler je bez sumnje bio velik vjernik.
Tko god je imao sreću da ga bolje upozna, taj se divio njegovoj vjeri. Tako piše njegov tajnik. Jer je Stadler sve shvaćao sa nadnaravne strane. Vjerovao je u ljubav Božiju nama pokazanu i dokazanu u Isusu Kristu. Na početku sam spomenula da je Stadler u djetinjstvu proživio teške dane. I moglo bi se s pravom reći da je doživio svojevrsnu psihotraumu radi rane smrti roditelja, sestre i brata. Ovakve teške rane bi na psihi mladog Stadlera prouzrokovale gorke posljedice da on nije imao u sebi snagu vjere kojom je mogao podnositi tako teške udarce sudbine. Na više mjesta u Stadlerovim spisima nalazimo izraze duboke vjere i pobožnosti, kao i tumačenja pojedinih istina vjere. Katolički tjednik prigodom desetogodišnjice Stadlerove smrti 9. prosinca 1928. na naslovnoj stranici zapisuje: Stadler je vjerovao, duboko i svetački vjerovao. Trebalo ga je samo čuti kako propovijeda ili pročitati jednu stranicu bilo koje njegove korizmene okružnice. Trebalo ga je samo promatrati gdje moli u svojoj kapelici ili pjeva Te Deum. Svaka je žilica u njemu molila i vapila za Isusom koji mu je uvijek bio na jeziku i u srcu. Sav njegov život bio je samo život molitve, kreposti i ljubavi. Vjeru nam je Stadler ostavio u baštinu. Vjeru u Boga na koje je on sve gradio, sve sagradio i zidao. Stadler je bio čovjek jakog pouzdanja, jer je Bog bio njegova snaga i njegovo ufanje. Taj velik čovjek nije znao što će to reći klonuti duhom ili očajavati. Na njegovim ustima je uvijek bilo Bog će pomoći. Providnost je za njega bila realna činjenica s kojom je on svagdje računao, ali zato svagdje i dobivao. Vedar osmijeh nije silazio s lica tog velikog muža ni u najtežim borbama, ni u najvećem poslu, ni u agoniji zadnje bolesti. Svuda oko sebe širio je on samo veselje, vedrinu, šalu i optimizam života. I tu svoju jaku vjeru u providnost, vjeru koja od njega nije ni za dlaku umanjivala aktivnost i rad, ostavio nam je on u baštinu. Sve ovo u tjedniku. Sestre su se za njega uvijek brinule jer je bio često bolestan i bojale su se dana kada će ga Gospodin uzeti k sebi. Zato ih je jednom prilikom u samostanu Betlehem tako naružio zbog govora: oh, što ćemo ako nam preuzvišeni umre? Tada se u samostanu i u kapelici orilo: nek vas bude stid i sram tako govoriti. Nemate pouzdanja u Boga. U Boga se uzdajte, jer On je vaš Otac. Već je spomenuto da je Stadler poduzimao velike radove za koje nije imao osiguran novac, nego se morao uzdati u dobrotu ljudi i Božju providnost, što je on zdušno i činio. Nije lako imati bezgranično pouzdanje u Boga i tako veliko povjerenje u ljude. Zato se doista traži velika zrelost i izgrađen karakter. Treba znati i htjeti izaći iz sebe i svoju sigurnost naći u Bogu. U tome je Stadler doista nadmašio mnoge svoje suvremenike, a svjedoci zato su djela koja je uz Božju pomoć ostvario i koja i danas žive i stoje. Poznata je Stadlerova izreka: ima i prema Bogu srce djetinje, prema bližnjem srce materinje, a prema sebi srce sudačko. Bio je uvjeren da će svoje poslanje najbolje ostvariti ako bude iznad svega ljubio Boga, pa je zato i molio. Evo jedne takve molitve kojom završava 3. okružnicu sestrama koju je izdao 1915. godine. Stadler moli: o preljubazni Isuse,
Daj nama poradi Tvoje božanske časti, da mi ocele samo za Te živimo i da ne znamo ni za kakvu drugu radost nego za tu da samo Tebe ljubimo i jedinu Tebi služimo. Oni koji su poznavali nadbiskupa Stadlera tvrde da su njegova vrata uvijek bila otvorena od ranog jutra do kasno u mrak, čak i iza pola 11. Dolazili bi siromasi i bijednici kroz čitav dan, a on ih je rado i uvijek primao. Posebno je volio svoju siročad. Rado se s njima igrao i razgovarao. Jednom je izjavio: "Ništa ne želim za svoju djecu. Ja sam uvjeren da će oni donijeti veliki blagoslov Božiji Vrbosanskoj nadbiskupiji." Njegov tajnik Antun Buljan svjedoči da je nadbiskup na putovanju u Firencu 1907. godine ugledao na putu sijamske blizance na kojima su ljudi zarađivali novac, te je u tom trenutku tako zaplakao kao malo dijete i rekao izrabljivačima: "Što god hoćete, daću vam, samo mi ih dajte, jer je strahota da se siromašno Božije stvorenje tako izlaže." Naravno da je to bilo uzalud. Nadbiskup Stadler je bio velikodušan ne samo prema svome hrvatskom katoličkom narodu, nego i prema osobama druge narodnosti i vjeroispovijesti. Kad je umro, brojni su muslimani u Sarajevu zakukali rekavši: "Ode naš babo." Sljedeća odlika nadbiskupa Stadlera je da je on doista bio čovjek molitve. Mi se sestre često prisjećamo utemeljiteljeve lekcije o molitvi. U poslanici za 25. obljetnicu, za proslavu 25. obljetnice družbe piše: "Ima jedan posao među svima najvažniji, za svaku napose i za sve zajedno. Posao o kojem svi ostali ovise. Posao o kojem ovisi spasenje vaše duše. Budete li taj posao dobro obavljale, obavljat ćete i sve drugo dobro, a spasit ćete duše svoje. Zanemarite li taj glavni vaš posao, nećete imati blagoslova ni za dobro obavljanje drugih poslova, a svakako ćete izgubiti duše svoje. Koji je to tako važni posao koji se iz ništetnih razloga kad ikad ispušta? Molitva. Taj sveti i prijateljski i djetinji razgovor sa samim gospodinom Bogom, Ocem i najvećim dobročiniteljem našim. Bez milosti Božijih ne može nitko zapovjedi njegovih, ni crkvenih, ni dužnosti svoga zvanja vršiti. Dakle, ne može se nitko bez milosti Božijih spasiti. A tih milosti od ljudi koji su k razumu došli ne može nitko dobiti bez molitve. Bog zna naše potrebe i bez nas, no nije zato molitva nužna, da Bog od nas istom sazna naše potrebe, nego On je gospodar svih svojih dobara i darova i hoće ih rado dati svakome, ali pod uvjetom da za njih molimo. Molite, glasi zapovjed, i primit ćete." Stadler je tako pisao, tako je govorio i tako je živio. Njegov tajnik Marko Tvrtković je zapisao kako ga je često nalazio u sobi kako kleči i moli. Jednom mu je čak i rekao: "Preuzvišeni, pa vi samo molite." Na što mu je Stadler odgovorio: "Pomoć je naša u imenu Gospodnjem koji stvori nebo i zemlju." Isti tajnik nam je zapisao da je Stadler jutarnje sate od 5 do 8 posvećivao molitvi kroz časoslov, slavljenjem Euharistije i razmatranjem. Svaki je dan molio sve tri otajstva krunice, a preko dana bi se često svraćao u kapelicu pohoditi Isusa u presvetom oltarskom sakramentu od kojeg se teško odvajao. U njegovoj se pobožnosti ističe najviše ljubav prema presvetom srcu Isusovu, bezgrešnoj djevici Mariji i svetom Josipu.
Stadler je bio zadivljen Božijom ljubavlju koja se objavila u djetetu Isusu. Poznata je njegova rečenica koju mi sestre nosimo na medaljici, a koja glasi: ovako se htjede roditi onaj koji hoće da ga ljube, a ne da ga se boje. Jer djeteta se niko ne boji. Njegov školski kolega, dr. Müller, kad govori o Stadlerovoj pobožnosti, kaže: njegova pobožnost i revnost su zahvatile i mene. A doktor neki Zagoda, koji je jednom prisustovao duhovnim vježbama u Sarajevu, tvrdio je da nije mogao skinuti oka sa nadbiskupa kad je pun poniznosti i strahopočitanja klečao pred presvetim sakramentom. Stadler je bio i čovjek trpljenja. Križ ga je zapratio od malih nogu i nije ga puštao do posljednjeg ovozemaljskog uzdaha. Kroz sve godine njegovog pastirskog služenja ovoj crkvi bio je stalna meta napada od strane neprijatelja iz političkih i crkvenih krugova. A salijetale su ga nevolje na materijalnom i zdravstvenom području. Dolaskom u Bosnu sa jasnim zadatkom da uspostavi i uredi crkveni i hijerarhijski život ove crkve, Stadler se našao u sukobu, razmimoilaženju i neslaganju sa franjevačkim klerom oko mnogih pitanja, kao što su raspodjela župa između franjevaca i dijecezanskog klera, postavljanja i uklanjanja franjevaca iz dušobrižničkih službi, osiguranja materijalnog uzdržavanja župnika, vlasništva nad materijalnim dobrima na župima, pitanja obnove i sekularizacije franjevaca, te politička pitanja, a nije uzmanjkalo ni kleveta na račun Stadlera po pitanju njegovog moralnog života. Sve navedene neprilike došle su i do Svete Stolice, na čiju su adresu prisizale brojne optužbe, pisma, pohodi, susreti s papama i traženja rješenja s obje strane. U svakom pogledu Stadler je imao i zadržao najodaniji odnos prema Svetom Ocu i Svetoj Stolici, jer je živio iz uvjerenja da na papina usta govori Petar, odnosno sam Gospodin Isus. Nijedan problem i slučaj Stadler nije rješavao sam, naglo i samo po svojoj koleričkoj naravi. Uvijek je tražio savjet i mišljenje svojih najbližih suradnika, a konačni sud u teškim stvarima prepuštao je Svetoj Stolici, a da ne spominjemo predanje u Božju volju. Problemi na političkom području za Stadlera su nastali zbog njegovog hrvatskog rodoljublja. Već u studentskim danima dolazi do izražaja njegovo domoljublje, pa su ga odgojitelji prozvali Croata ex toto corde, Hrvat čitavim srcem. U svom političkom promišljanju i nastojanju kao vrhbosanski nadbiskup, Stadler se slagao sa pojedinim stavovima Ante Starčevića i zalagao se za ujedinjenje Bosne i Hercegovine s Hrvatskom u sastavu Austro-Ugarske monarhije. I u ovome je imao velike protivnike, među kojima su bili Franjevci i koji su sa svojim pristašama radili sve kako bi Stadler otišao iz Bosne. Predlagali su Svetom Ocu čak da ga promakne u kardinala i pošalje ga u Rim. Ali Stadlera je Bog planirao i stavio u Bosnu, stoga nije bilo lako riješiti ga se. U svojim političkim stavovima protiv južnoslavenske i jugoslavenske ideje, koja je na koncu njegova života i pobjedila, Stadler nije imao podrške ni među hrvatskim biskupima. Ostao je sam, jer je tada to bilo staromodno, nazadno prema pojedinim suvremenicima. Ali, kako danas vidimo, Stadler je tada itekako imao pravo. Briga oko materijalnih dobara Stadleru je zadavala najveće poteškoće i boli. Jedan od tajnika je zapisao kako je 1901. godine na Badnjak nadbiskup dobio jedno pismo koje ga je veoma rastužilo. Radilo se o velikom dugu u kojem se
on posle preračunao. Na šetnji se, piše tajnik, ponašao kao mahnit. Uzeo je šešir i nosio ga u ruci, iako je bilo hladno. A ja sam ga, veli tajnik, stidljivo sa strane promatrao. Onda se sam pokušavao tješiti. Kod večere je nadbiskup uzeo čašu i rekao: Spasitelju moj, danas se sve raduje, a ti si meni priredio jedan tako gorki kalež. Odmah iza toga je digao čašu i uzviknuo: Živio Isus! Sutradan, kad je već bio stavio mitru i samo čekao još znak velikog zvona da uđe u katedralu i otpoče božićnu pontifikalnu misu, potekle su mu suze, piše tajnik. Kratko zatim se opet tješio riječima: Živio Isus! Stadler imao neograničeno pouzdanje u Boga i zato se dao potpuno u sve neprilike i nesigurnosti i rizike zbog rada na širenju njegove slave i kraljevstva. Vazda je molio: Bože, oslobodi me dugova, pa me onda uzmi k sebi. Tako se i dogodilo. Pred svetkovinu Presvetog srca Isusova 1918. godine čudesni brod, kojeg je nazvao Imakulata, što znači bezgrešna, spasio ga je od dugova. Prodao ga je za točno onoliko novaca koliko je dugovao za otplatu sjemeništa. Nikad radosnije nije slavio svetkovinu srca Isusova, ne znajući da će ga Gospodin uskoro pozvati na vječni smiraj. Stadler je bio optuživan za prisilno pokrštavanje muslimana i pravoslavaca, kao i da ima dvoje nezakonite djece. Međutim, Stadler, koji nikad ništa nije prepuštao slučaju, o svemu je jasno, temeljito i precizno sa svjedocima ispitivao, tražio, obavještavao Svetu Stolicu, zbog čega danas, na temelju svete silne korespondencije, imamo uvida i dokaza da je Stadler bio nevin, da je bio neshvaćen i trn u oku onima kojima je na prvom mjestu bio samo njihov interes, a ne slava Božja i spas duša. Dobar Stadlerov poznavalac, austrijski Isusovac koji je djelovao u Bosni, Anton Puntigam, za nadbiskupa Stadlera kaže: Umro je bez dugova, ali isto tako i bez trunke imanja. Stoga nije pravio nikakvu oporuku, ali ostavio nam je svoja djela, svoj sveti život i svoju blaženu smrt. Na blagdan bezgrešne djevice Marije, koju je cijeli život ljubio, umro je u večernjim satima okružen svojim sestrama i najbližim suradnicima. A više svjedočanstva o njegovom životu i djelovanju imate u knjigama koje smo vam donijele, pa se nadam da će popuniti sve praznine koje ja nisam mogla vama prikazati o Stadlerovu djelu i lično i osobi. I kao zaključak, već sam danas u više puta rekla, nadam se da mi neće zamjeriti, ja mislim da Stadler nije bio nimalo normalan čovjek, ali ne u smislu da je bio lud, nego nije bio čovjek svoga vremena kao što su bili mnogi njegovi suvremenici. Nadilazio ih je u svim područjima. Jer nema mjesta ni područja u njegovom životu u kojem nije, kako sam već rekla, nastojao unijeti svjetlo, navijestiti evanđelje, ljubav prema Bogu i čovjeku. Nema problema koji ga nije pokušao slomiti. I savijao se on pod tim teretom, ali se nije dao slomiti. Njegova je kuća od početka građena na čvrstoj stijeni, na Isusu Kristu, u kojem je bilo sve njegovo pouzdanje i snaga. Marija je za Stadlera bila put do Isusa. I sam je rekao: Ni u čijem srcu se Isus ne rađa bez Marije. Stadlerov život je bio rad, molitva i trpljenje. O tome svjedoče mnogi njegovi suvremenici. A da bi ga se moglo sagledati u punom svjetlu, treba će izgleda proći još puno vremena. Jer kako zapisa jedan njegov životopisac, kao što planinske visove ne možemo sagledati iz neposredne blizine, potrebna je stanovita udaljenost da bi se dobila perspektiva, i što je visina veća, to se traži veća udaljenost,
Tako je i sa Stadlerom. Za svog života bio je neshvaćen, napadan, klevetan, zato što je bio ispred mnogih svojih suvremenika u ljubavi prema Bogu i čovjeku. Biskup Ratko Perić je upitao jednom prilikom don Ivana Tomasa, velikog publicista i mislioca našeg stoljeća, koje po vama mjesto zauzima nadbiskup Stadler u povijesti katoličke crkve u našim krajevima? Don Ivan je odgovorio, neću reći da je on najveći, ali ja većeg ne znam. Neka mu je slava i hvala. Amen. Satana. Jesam vas oduševila, Stadler. Bože, hvala. Pošto nemate pitanja. Šalim se. Može pitanja sad. Ma dosta su knjige. Evo. Rekli ste da je on umro blaženo, jel se zna, jel on bolovao od nečega ili on je bio, znači, sa svojim suradnicima i časnim sestrama kad je on umro? Da. On je, jel prirodno smrći umro ili jel se znalo biti da će on umjeti? Jugoslavija ga dotukla. Pa zbog silnog rada i zalaganja i trošenja, sigurno da je navukao kroz svoj život razne bolešćuge za koje vjerojatno tada nije bilo ni nalaza, ni mogućnosti da se otkriju. Zapisao nam je Tvrtković, pa i sestre, da je umro od zaduhe, kako se to tada govorilo. Dakle, vjerojatno imao neku vrstu gušenja. Liječnik mu je u tom zadnjem danu i puštao krv, to je bila tad neka metoda olakšavanja. Evo, ne znam, imam medicinskih radnika ovdje, možda znaju bolje nego ja. Zapravo, može reći da ga je dotukao život, evo, i njegovo predanje za Boga i za čovjeka. Ali također povijesna činjenica, 1.12.1918. proglašena država Srba, Hrvata, da. Slovenaca, to je buduće Jugoslavije, to je sigurno ubrzalo. Da. Čak je biskup Ratko napisao u svom jednom predavanju da je to bilo kao buntovnički, ono šta da je rekao, kad već nisam mogao dokazati, odo i ja s ovog svijeta, pa to vam. Da. Njegov posebno nakon beatifikacije do kud je stigao, kad ima neki svjedočanstvo, možda koje biste podijelili s nama o njegovom molitvama sa neba. Dakle, proces za proglašenje blaženim je započeo 2002. godine i prošao je tu biskupijsku fazu. Sada je na toj rimskoj, kako već možda vi odčasni znate bolje o tome kako to ide. Mi nemamo točne informacije. Velečasni Pavo Jurišić, koji je postulator kauze za Stadlerovo proglašenje blaženim, je rekao da postoje neka svjedočanstva o uslišanjima, čak i o zdravljenjima, ali to se još ne iznosi u javnosti jer je sada to sve u rukama Svete Stolice koja ispituje ta, evo recimo tako, čuda. I nama je potrebno jedno čudo koje je neobjašnjivo, dakle, sa medicinskog aspekta, kako bi se on proglasio blaženim. Evo, ali ima, ne znam jeste bili u katedrali, oko njegovog, znate da je on sahranjen u katedrali, točno na dnu crkve sa lijeve strane kad se uđe, i oko njegovog groba ima puno pločica, recimo tako, zahvale za uslišane molitve, pa čak i za ozdravljenja. Ali evo, kažem, to još nije u javnosti zato što se ispituje i treba nam to za, evo, taj trenutak proglašenja. Možda je važno reći koliki on bi vizionar i čovjek vjere i hrabrosti. Dolazi u Sarajevo koje je tad imalo 500 katolika. Da. Da bi Sarajevo u njegovo vrijeme postalo poslije Zagreba najjači katolički centar u državi. Pa možda čak i skoro al pari Zagreb. Sarajevo to doba zaista bilo jak katolički. Da, dok bi se neki naši svećenici, pa i mi možda sestre, kad dođemo na neko područje, ono, obeshrabrimo se, pa s kime ćeš, pa kako ćeš, pa šta ovdje imaš rad?
Ali Štadar se nije dao obeshrabriti. On je vjerovao da ga je Bog tu s razlogom poslao i svu svoju silnu snagu i energiju je uložio kako bi, evo, raširio Božje kraljevstvo. Karizmatik. Pa je. Par excellence. Da. To sam jedan podatak da je spavao 3 sata svaki dan. Pa moguće. Da. Matija kaže da je čuo da je Štadar spavao samo 3 sata. Nisam naišla na taj podatak, ali moguće. Kad vi pogledate šta je on sve u tako kratkom vremenu kao nadbiskup, pa i prije kao profesor i svećenik, što je sve učinio, koliko je molio, a mi danas kažemo, kad ću ne stignem, ne, uvijek neke isprike, a on je i pisao, i radio, i molio, i primao ljude, i brinuo se šta će, evo, za družbu, za... Molim. Nije bilo interneta, to jest istina jedna. Koliko je dana? Ne znam. Doista jedna veličina. Evo, teško je. Ja sam došla ovdje na susret s vama malo obeshrabrena i bojala sam se kako će to sve ispasti. Bože, nisam ja tu ništa rekla. Evo, što je on sve doista i ostavio i činio i koliko tih svjedočanstava, koliko... ljudi koji su onako i citirali ga i govorili o njima, to su tako dragocjena svjedočanstva da to stvarno čovjek da bi dobio jednu potpunu sliku o njemu i imao jednu viziju i onako baš zapalio se Štadlerom, trebao bi posvijetiti vrijeme i pa čak i one dosadne članke iščitavati jer u tome se stvarno vidi njegova veličina. A vam kažete još kako srce treba imati prema Bogu, prema bližnjim i prema sebi? Prema Bogu srce djetinje, prema bližnjim srce materinje, a prema sebi srce sudačko. To je kao amen. Da, evo. Živio mali Isus. Uvijek u našim srcima. Da, rekla sam da je Štadler govorio ono živio Isus uvijek u svojim i radosnim i žalosnim trenucima, ali kad je osnovao družbu sestara služavki malog Isusa, to živio Isus se pretvorilo u živio mali Isus. I mi i danas svoj dan započinjemo sa tim usklikom i to je naš pozdrav, naš sestara i prijatelja malog Isusa koji su društvo laika, dakle koji su oduševljeni Evo Štadlerom i duhovnošću Božićnog tajstva. Pa evo. Spomenuli ste to kako su Franje imali otpora za vrijeme dok je on došao, naravno mijenjalo se sve. Da li je danas postoji ta napetost ili se u Franjevačkoj provinciji prihvaća njega već kao Božeg čovjeka? Pa, Fra Velimir Blažević je isto napisao jako dobro predavanje. Ono su knjigu čak o Štadlerovom odnosu sa Franjevcima. I on baš govori, iako je bilo jako puno neslaganja, jako puno problema, jako puno svađa, bilo je i suradnje, bilo je i dobrih odnosa, posebno sa poglavarima, sa biskupima koji su bili u Banja Luci i u Mostaru, dakle bili su Franjevci. I tad je bilo fratara koji su gledali u Štadlera sveca, a tako i danas. Ne mogu reći točno sa sigurnošću jer nisam u komunikaciji puno sa fratrima, ne zbog Štadlera, nego zbog evo, okolnosti u kojem ja živim i djelujem. Ali mislim da je dosta još uvijek se prenosi ta jedna netrpeljivost i da ne kaže mržnja prema Štadleru. Odnosno, prenosi se ta negativna slika o njemu. I mladi naraštaji koji nikad nisu ni ništa pročitali o Štadleru pozitivno, zadojeni su time. I to mi je jako žao. A imamo i primjere doista svetih fratara. Jedan je bio fra Slavko Topić, pokojni. Za mene on doista svetac, koji je govorio naš utemeljitelj. Naš sveti utemeljitelj za Štadlera. Čak i fra Anto Popović, čini mi se, on je sad na Neđarićima, ako već nije premješten, on je isto imao jednom u katedrali propovijed o Štadleru i
vidjelo se iz njegove propovjedi da ga smatra svecem i Božim čovjekom. I fra Daniel Rajić, župnik na dobi. Bogu hvala. Evo. Sutra će doći, da, on ima Bogu hvala, da, prekrasno. U svojim mladenačkim previranjima vratio se u Bosnu i osjeća u sebi Božji poziv. Hoće li ostati u Bosni ili otići u Hrvatskoj, jer su roditelji živjeli u Hrvatskoj. I došao je u Sarajevo na štadoru grob i to je jasno osjetio glas. Evo, to nisam znala. Prekrasno, prekrasno. On zahvaljuje svoj ostanak u Bosni za govoru. Prekrasno. Evo, dakle, ima i negativnu i pozitivnu i Bog hvala. Zadnja loža. Samo da ja, baš, toga tiče, ovaj, ja se izbima, prijete za malo kiša, pa, 11 godina, a to će jedan sam sedla. O, Bože. Dobro. Ima Bog plan s tobom. Najveća je stranja stranjevcima, jer su stranjevci drže nisu svako pošto 55. I dođu i. Baš lijepo, prekrasno, prekrasno. I sad Novak, naučite Novaka, je baš imao nedavno misu. I hvala i vrijeme je pričao o Josipu. Bogu hvala, evo to je. Sretna sam radi toga. Još jedno pitanje koje je na svjedočanstvu, moramo i... Recite. Da nam nešto kažete o laičkom pokretu u ovoj prijatelji malog Isusa, evo, da šta je odpočeo, koliko vas ima i... A uđe me nađe. Prijatelj malog Isusa. Koliko, ne znam točno sve podatke povijesne kad je to, čini mi se da je 2008. da je društvo započelo, a ideju za to je, po nadahnuću, vjerujem, dobila sestra Mirjam Dedić, bila je tada provincijska glavarica, ja mislim, Zagrebačke provincije. Ona je željela da uključi laike u pastoralno djelovanje, znači naše karizmatsko djelovanje naše zajednice, briga za nezbrinute, za ostavljene, za djecu, za evo, ljude za koji se niko nema brinuti. I držala je da oni, da laici mogu biti produžena, što i jesu naravno, produžena ruka naše zajednice, kao članovi crkve. Evo, danas u sve tri naše provincije, dakle naša družba je podijeljena u tri provincije, Sarajevo, Zagreb i Split, Sarajevska, Zagrebačka i Splitska provincija, i u sve tri provincije djeluju Prijatelji malog Isusa. Ima jako puno članova, neki su aktivni, neki nisu. Oni s kojima se doista radi, s kojima sestre nastoje raditi i uključiti ih u sav pastoral, kojim oni mogu dati svoj doprinos, doista puno dobra čine. Rastu u svoju, izgrađuju svoju osobnost i kao vjernika i kao evo, osoba koje žele nasljedovati Isusa, malog Isusa, i činiti dobro u ovom svijetu. Evo, malo, ali slatko. Molitva za proglašenje blaženim sluge Božijeg Josipa Štadlera. Oče naš, koji si izvor i počelo svetosti, od tebe nam dolazi svaki dobar dar. Ti si slugu svojega biskupa Josipa Štadlera postavio za pastira crkve Vrh Bosanske u posebno složenim i teškim vremenima. On, otac sirotinje, odano je i vjerno služio tebi, te je revno navješćivao radosnu vijest spasenja. U svakom čovjeku, posebno u malenima, siromašnima i onima kojima je potrebna pomoć, pozorno je gledao svojega brata i sestru u tvome ljubljenom sinu Isusu Kristu. Smjerno te molimo, udostoj se proslaviti ga čašću oltara, kako bi njegov primjer svemu tvome puku bio snažan poticaj, njegov nauk pouzdan oslonac, a zagovor čvrsta zaštita i sigurna okrijepa. Molimo te, udijeli nam po njegovim zaslugama milost da ti u sve dane svojega života vjerno služimo u svetosti duše i tijela, napredujući na putu vječnoga spasenja. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen.